svijetu, jel se može to iskoristiti možda još na nekom području, turizam, gospodarstvo, negdje, jel kako vi to gledate? Jel im zavidite za ove popularnosti koje imaju, pa političari nisu nikad bili u tom nekom rangu? Mi neće nikad ni biti, zašto bi zavidio? Da sam zavidan, nisam Plenković. Dakle, ne radi se o tome. To su mladi ljudi, oni su zaradili svoj novac i zaradit će još novac na vrlo mjerljivom tržištu u igri koja je najpopularnija na svijetu, koja je potpuno ono kontraintuitivna, neurološki, mislim, lupanje lopte nogom. To je nešto što čovjek ne radi. Čovjek je čovjek zbog ruku, zbog prstiju, zbog ih drugih svojstava, zbog sposobnosti da trči dugo na duge staze, što recimo lav ne može, ali loptanje nogom je kontraintuitivno. Apsolutno ono neergonomski, sve krivo. I to je nevjerojatno popularno, ljudi to vole na cijeloj zemaljskoj kugli i to je jako vidljivo i Hrvatska je čudo. Mislim, zemlja od 4 miliona ljudi, ovo više nije slučaj. Međutim, to, nažalost, nije prava slika. Oni nisu prava slika, oni su daleko iznad prosjeka, a naši problemi su, i neće ih odagnat, egzogene klice i virusi kao Ukrajina i problemi koje nam se nameću ovdje kao gorući problemi. Hrvatska nema veći problem od Bahmuta u ovom trenutku. A šta je sa pljačkom? Šta je s korupcijom? Šta je s time što je, ne znam, neviđen broj ministara završio u istrazi, a neke se još uvijek štiti? Šta je s tim? To je problem. Nije problem Ukrajina. Šta je u vojno obaveštenoj? Problem je što ljudi na bankama, ako imaju nešto novaca, drže novac kojem je zadnju godinu dana vrijednost pala za više od 10%. Ako ste imali 100 eura u banci, ili 1000 eura, ako ste takva sretnica, to danas vrijedi 870 eura. S tim možete kupiti manje robe, možete kupiti manje kvadrata stana, ali Europska unija samo šodra, dolazi novi novac. Ako hoćete podići stambeni kredit, ako hoćete oročiti novac, znate koliko je kamata? Nula. Nema kamata. Dakle, ne priznaje se inflacija. Ako hoćete podići kredit za stan, znate koliko je kamata? Manje od 4%. To je jako nisko. Znači, tu banka trenutno gubi. To nije dobro ni za banke. Cijeli sustav je vrlo suspektan. Neću reći da je na rubu pucanja, ali on je neodrživ za banku. Banka ti je dala kamatu 4%. Šta ako inflacija nastavi biti 10% sljedećih 5 godina? Znate što to znači za banke? Koma. Znate što znači za pojedinca ako ima novac, dakle koji drži na banci, jer ga se na to praktički kanalizira ga se sve više i više u društvu u kojem se sve živo kontrolira, u kojem ne možeš, ne znam, ono, podići 100 maraka da te ne pitaju za šta će ti. Kada si podigao 100 miliona maraka, dakle, taj novac gubi vrijednost, on ga gubi dnevno.